Dobar dan. Mnogi me pitaju ovih dana kakva je reakcija hrvatskog iseljeništva na proslavu 25. obljetnice pobjede u Kninu 5. kolovoza. Proslava 25. obljetnice operacije Oluja niti vizualno, niti moralno, niti istini vjerno nije bila proslava sjajne i duboko požrtvovne pobjede nad brutalnim i gnjusnim srpskim, odnosno jugoslavenskim agresorom. Ono što je ta proslava bila je lažna slika istine i stvarnosti ondašnje i sadašnje. Tijekom Domovinskog rata Hrvati i antihrvatski Srbi nisu sjedili skupa u nikakvim redovima, kamoli u prvim redovima, bilo gdje i bojišnice, nego na suprotnim stranama. Na jednoj strani nasrtljivi, brutalno ubilački Srbi, a na drugoj strani Hrvati čiji su životi bili ugroženi usred te srpske agresije. Onda u Kninu 5. kolovoza vidjeli smo i čuli i generala Antu Gotovina, koji bez trunke srama i neugodnosti dijeli nekakvu bukvicu ili lekciju kako je u ratu i u miru potrebna disciplina. Normalno, sigurno se taj spomen discipline odnosio na HOS, čiji su branitelji Domovinskog rata i Oluje stajali tada na ulicama Knina za vrijeme proslave Oluje uz policijsku prijetnju. Jer eto, njihov slogan za dom spremni, koji je ulijevao hrabrost i odlučnost za neovisnu Hrvatsku, smeta današnjoj vladi Republike Hrvatske. Taj slogan je bio odlučan dobrim dijelom u obrani Republike Hrvatske, odnosno u uspostavi neovisnosti. I onda general Gotovina otvorenog lica sebi dao za pravo da govori o disciplini koja u ovom slučaju je sigurno trebala držati HOS-ove branitelje pod pritiskom policije ili prijetnje iza linije, policijske linije, dok su drugi nezaslužni slavili dio, ako ne čitavu, pobjedu kojoj su oni zaslužni, HOS-ovci i HOS-ovci zaslužni. Dakle, takvu perverziju ja još nisam vidjela nigdje po svijetu. Da se tako nešto dogodi, da se uskrati proslava pobjede onima koji su toj pobjedi pridonijeli u narodnoj obrani, odnosno u narodnoj pobjedi. Dakle, sama perverzija. Ne radi se samo o diskriminaciji HOS-ovih branitelja u ovom slučaju. Radi se o perverziji protiv Domovinskog rata, perverziji protiv pobjede. I onda, kako bi ta diskriminacija i perverzija bila još jača, odnosno bolja, gora, istovremeno, gotovo istovremeno, nedaleko od Knina u Gruborima, hrvatska vlada, odnosno srpska politika u Hrvatskoj, organizira komemoraciju zločina nad 6 srpskih civila koji se dogodio neki 3 tjedna nakon operacije Oluja. Zločin koji su počinili pojedinci koji su tim dijelom u stvari kršili politiku
hrvatske obrane, politiku Franje Tuđmana, politiku Gojka Šuška, pokojnog isto. Dakle, ova komemoracija uz proslavu pobjede u Kninu jednostavno su planirali kako bi umanjili vrijednost i valjanost pobjede u Oluje. Zato su tamo poslali i Tomu Medveda. Pojavom Tome Medveda u Gruborima na komemoraciji žrtava zločina kojeg su počinili pojedinci koji su kršili politiku i naredbe hrvatske obrane. Dakle, ta pojava Tome Medveda tamo zasigurno simbolizira i to da vrh Hrvatske želi pripisati taj zločin pojedinaca samom vrhu, odnosno samoj politici hrvatske obrane u Domovinskom ratu. A to nije ništa drugo nego još jedan korak u izjednačavanju žrtve i agresora u Domovinskom ratu. Dakle, perverzija kakve ja i vjerujem mnogi još nisu doživjeli. Kakve li hrabrosti protiv hrvatskog naroda. No, ovo sve rečeno, hrvatsko iseljeništvo je bilo prije Domovinskog rata, tijekom Domovinskog rata i nakon Domovinskog rata. Za dom spremni i za Boga i Hrvatsku, demokratsku Hrvatsku spremni.